A zašto se po preporuci Ministarstva prosvete u javnoj predškolskoj ustanovi Đina Vrbice u Podgorici djeci vrtićkog uzrasta mijenja način ishrane, što podrazumijeva promjenu jelovnika na svakih 15 dana? To u nastavku provjerava naša Marija Radović. Tako je, Mileva, na svakih 15 dana, ali jednom mjesečno, sve zavisi od potrebe same djece, a to svakako prate nutricionisti. Kao što si kazala, prema preporukama te vrste promjena vrše se već neko vrijeme i prilagođavanje zapravo samog jelovnika vrtićkoj grupi. Mi se nalazimo u jednoj vrtićkoj grupi, oni su upravo završili svoju užinu. Svakako više detalja o ovoj temi kazat će nam Ljubica Karadžić, nutricionista javne predškolske ustanove Đina Vrbice. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro. Negdje smo u najavi kazali da se same promjene jelovnika vrše već neko vrijeme, dakle to je kontinuirani proces, obično na mjesečnom nivou, a desi se i na 15 dana. Kakva je situacija, odnosno kojom se negdje logikom vodite pri samim izmjenama i zašto je to recimo jelovnik, odnosno određena jela budu promijenjena nakon 15 dana? Svakako da izrada samog jelovnika podrazumijeva izmjenu na mjesečnom nivou ili 15-dnevno. Zavisi od same ustanove ili prosto situacije, da kažem, na terenu. Dosta faktora utiče i određuju izradu samog jelovnika. Svakako da prvenstveno polazimo i držimo se onoga glavnog, a to je stub izrade jelovnika koji podrazumijeva zadovoljavanje potreba u gradivnim i zaštitnim materijama, a zatim također i zadovoljavanje potreba djece u makronutrijentima i mikronutrijentima. Kada ispunimo tu formu, onda idemo dalje osluškivajući znači ostale stvari i stavke koje predstavljaju nešto što je neophodno za izradu jelovnika, a to je svakako i prilagođavanje jelovnika godišnjem dobu, to je sezonska ishrana je jako važna i nezaobilazna u izradi pravilnog jelovnika za ishranu djece upravo te dobi i populacije koja je zaista jako važna. Osim toga također jako je važno osluškivati, da kažem, i navike i samo podneblje u kome, da kažem, živimo, tako da su sve to neke stavke koje su neophodne da bi se izradio pravilan jelovnik, primjenjiv svakako toj populaciji, što je jako važno. Kako otprilike to izgleda njihov jelovnik na nedjeljnom nivou? Ne morate svaki dan, ali eto što obično u jednom danu sve pojedu? Pa svakako da jelovnik mora, kao što sam rekla, prvo da ispunjava glavne stavke i formu, znači mora da zadovoljava znači gradivne i zaštitne materije, makronutrijente i mikronutrijente, a potim se svakako podrazumijeva dobro izbalansirana i kombinovana kombinovan izbor namirnica koji obiluje sa dosta vlakana, unos proteina, ugljenih hidrata, bilančevina masti koje su, da kažem, izostavne i glavna stavka koja predstavlja u ishrani djece te dobi. Pravilna ishrana te dobi u stvari predstavlja ključ kasnijeg zdravlja u životu, tako da je pravilna izrada jelovnika, da kažem, ima primjenjiva u tom periodu jako važna. Što se tiče samog izbora namirnica, kao što sam već rekla, jako je važno da bude zastupljen veliki dio vlakana, žitarica, mahuna, svega, znači onoga mliječnih proizvoda, namirnica koje obiluju s omega-3 masnim kiselinama i znači također i zdravih slatkiša, što mi pripremamo u našoj ustanovi. Svakako da težimo kvalitetu, što je na prvom mjestu, a to podrazumijeva znači cijeli taj lanac, počevši od prijema kvalitetne robe, nabavke, do izrade samog proizvoda i njene konzumacije. Koliko se generalno ukus djece mijenja i je to ili to teško negdje ispratiti? Pa ukus djece se mijenja, ali to zavisi od dosta faktora. Prvenstveno i od samog djeteta, navika koje donosi sa sobom od kuće, starosne dobi, da li se radi o djeci koja se nalaze u boksu, koja još jedu kašastu hranu, djece koja se nalaze u jaslicama ili one djece koja se nalaze u vrtićima, da kažemo 3 do 6 godina, gdje su i najslobodniji. Znači ta djeca već su onako stekli i navike i konzumacije
konzumiraju uglavnom sve proizvode. Tako da navike se razlikuju, zavisno od starosne dobi. Hvala vam, Ljubice, što ste izdvojili vrijeme za Boje jutra. Hvala vam. A sa nama je i Dijana Kadović, psihološkinja ove javne predškolske ustanove. Želim i vama dobro jutro. Dobro jutro vama i svim vašim gledacima. Osim što se negdje to prilagođava jelovnik i mijenja na mjesečnom, odnosno 15-dnevnom nivou, uveden je i izmjena je se zapravo desila, izmjena režima rada. Šta to konkretno podrazumijeva i kako to negdje utiče na ove mališane? Kao što je vaša televizija prethodne godine ispratila, na osnovu sugestije instrukcija Ministarstva prosvete, a sve u cilju stvaranja bolje vaspitno-obrazovne prakse u našim vaspitnim jedinicama, od marta mjeseca je krenula probna izmjena verzije dnevnog ritma rada koja je podrazumijevala intenziviranje kako fizičkih aktivnosti boravka na otvorenom, tako i intenziviranje individualnog rada koji se sprovodi u našim vaspitnim grupama. Posljedica je, znači, kao što već smo ustanovili, tog nekog sinološkog načina života i sve veće gojaznosti među djecom najmlađe dobi, da kažem predškolske dobi. Od septembra ove godine dnevni ritam rada krenuo na nivou svih naših vaspitnih jedinica. Kao što sam rekla, zadatak je da se vaspitno-obrazovni proces u našim ustanovama podigne na što veći nivo koji je, da kažem, na nivou razvijenih zemalja Europe, ali i regiona. Kako djeca reaguju na promjene? Evo, sad smo negdje pominjali te neke, da kažemo, vremenske odrednice u smislu jedan mjesec, 15 dana, dakle nešto se stalno novo dešava. Iz vašeg ugla i ugla vaše struke, koliko to negdje na njih se utiče? Pa nekako se čini da su vrtići prvo mjesto na kojem se od najranijih nogu mogu uspostaviti te zdrave navike života, sve zbog plastičnosti, fleksibilnosti, dječjeg razvoja koja je u tom periodu najintenzivnija. Promjene su svakodnevne, svojevrsni su šok, tako da djeca na njih svakako reaguju onako kako bi trebalo, adaptiraju se i spremaju se za život koji ih čeka kada napuste naše vaspitne jedinice. Promjene su svakako dobre jer nas, kao što sam rekla, stvaraju rezilijentnost na mnoge stvari koje nas očekuju, izazove u kojima se susrećemo u životu. Na kraju krajeva možete pitati našu djecu kako su reagovala, budući da mi po praznim tanjirima možemo najbolje da primijetimo da su te promjene itekako prihvaćene što se tiče hrane, ali i samog vaspitno-obrazovnog rada koji je djeci itekako prijao, jer svaka promjena je dobra i prihvaćena na kako bi trebalo. Žao mi je što nismo uhvatili taj trenutak kada su oni ručkali, ali nadam se da ćemo se drugi put nekako uskladiti. Mi vas očekujemo svakako. Hvala vam najljepše na razgovoru. Javili smo se uživo iz vrtića Dragan Radulović i Đine Vrbica. Dakle, čuli ste otprilike kakve se sve izmjene dešavaju. Lazo, kako se sve izmjene dešavaju u ovom vrtiću kada je u pitanju sami način rada, ali i jelovnik. Najljepši pozdrav iz ovog vrtića. Legendo.